Kako je moguće da je ruska vojska stala u svojim napredovanjima? Kako je moguće da se zaustavila i da nije krenula dalje, iako je to bilo planirano? Je li to čudo? Ima li to veze sa jednim ukazanjem sa neba? Poslušajmo sada što se dogodilo. Bilo je to zimi 1871. godine u selu Pontmain, pored mjesta Laval u Francuskoj. Eugene Berbedete je bio zauzet u očevoj štali pomažući u pripremi hrane za životinje. Nakratko je stajao na otvorenim vratima diveći se prekrasnoj večeri. Odjednom se pogled 12-godišnjaka zadržao tamo jer je nasuprot štale i u okviru zvijezda stajala lijepa gospođa nepomično smiješeći mu se. Vidiš li što? Povikao je ostalima. Gle, tamo. Da, povikao je njegov brat Josip. Lijepa dama, odjevena u plavi ogrtač sa zlatnim zvijezdama. Da, i ima plave cipele sa zlatnim kopčama. I ona ima zlatnu krunu koja je sve veća i crni veo. Budući da je otac nije vidio, rekao je dječacima da nastave s poslom. Zatim je radosnalo upitao, Eugene, vidiš li još nešto? Da, još je tu, odgovorio je dječak i potrčao po majku. Ništa nije vidjela, ali je ženskom intuicijom mislila da bi to mogla biti blažena djevica i nježno okupljajući obitelj, svi su izmolili pet očenaša i zdravo Marija u čast Majke Božje. Pozvala je časnu sestru iz susjednog samostana, koja ju je sa sobom dovela dvije male štićenice, koje kad su došle do vrata štale odma povikaše. Oh, pogledaj tu ljupku damu sa zlatnim zvijezdama i pljesnule su rukama od oduševljenja. Ova se vijest brzo proširila, ljudi su se okupili oko štale, a sa njima i liječnik, Guerin. Svi su pjevali, a Eugene je ovako povikao, vidi što radi. Polako se otvorio veliki bijeli trak na nebu i velikim slovima je pisalo, molite djeco moja, Bog će vrlo brzo uslišiti vaše molitve, neće dopustiti da vas diraju. Liječnik je tada intonirao hvalospjev, moj slatki Isuse. Na to se pred djevicom pojavio crveni križ s ranjenim Kristovim tijelom. Na vrhu je velikim crvenim slovima bilo napisano Isus Krist. Mnoštvo je briznulo u plač. Gospa se nasmiješila djeci osmijehom koji ih je svojom ljepotom proganjao kroz život. Nakon toga je nestala. No u trenutku kada je poruka bila ispisana na nebu, glasnik koji je prolazio ispred gomile povikao je, možete se vi moliti, Rusi su u Lavalu. Ali oni zapravo nikada nisu ušli u Laval i nitko ne zna zašto. Dana 17. siječnja u 6 sati navečer, u isti čas kada se djevica ukazala djeci Pontmaina i dala im ovu poruku, molite djeco moja, Bog će vrlo brzo uslišiti vaše molitve, neće dopustiti da vas diraju, divizija vojnika je bez ikakvog razloga dobila iznenadu zapovjed da se povuče. Dana 28. siječnja u Versaju je potpisano primirje. Nakon dugog traženog upita, biskup Lavala proglasio je viziju vjerodostojnom, a na samom mjestu gdje se gospa ukazala, podignuta je bazilika u čast gospe od Nade, od Pontmaina. Tamo kraljica neba prima svoju bezbrojnu djecu i daje im nadu u njihovim kušnjama, jer je Francuskoj dala mir u njenom času potrebe. Bazilika je veličanstvena građevina u stilu 13. stoljeća, a još uvijek se može vidjeti štala u kojoj su radili Eugen i Josip kada se Marija pojavila.